Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam fine, mekane i mirišljave buhtle savršenog okusa. Recept po kojem ih radim je pravi starinski, no ovaj put sam ih odlučila ispeći u kosori air fryeru, odnosno fritezi na vrući zrak. Kako se prave, pogledajte u videu u kojem donosim sve detalje. U široj posudi razbit ćemo jedno jaje, pa dodati 40 g šećera i 240 ml toplog mlijeka. Ubacit ću i 7 g suhog kvasca i 100 ml ulja, pa kratko promiješati. Zatim treba sipati 450 g glatkog brašna i 5 g soli. Sve ću prvo promiješati, a nakon toga umjestiti tijesto u posudi. Zatim ćemo pobrašniti podlogu, izvaditi tijesto i sve umjesiti da se dobije lijepo glatko tijesto. Na kraju ću od njega oblikovati kuglu. U posudu u kojoj će se tijesto dizati ulit ću malo ulja, pa je premazati. Tijesto stavljamo u posudu, te ćemo ga preokrenuti da se naulji sa svih strana. Posudu treba pokriti s prozirnom folijom, a nakon toga i s čistom krpom i ostaviti na toplom minimalno sat vremena. Tijesto se lijepo diglo, pa ćemo opet pobrašniti podlogu. Odvojit ću polovicu te razvaljati na debljinu od oko 8 mm. Razvaljano tijesto zatim režemo na četverokute od oko otprilike 10 x 10 cm. Na svaki ću četverokut žličicom staviti malo marmelade. Trebat će vam ukupno oko 200 g, a ja sam odabrala marmeladu od marelica. Za oblikovanje buhtli prvo treba spojiti krajeve tijesta, a zatim među dlanovima napraviti lopticu. Na dno košarice od air fryera stavit ćemo iskrojeni papir za pečenje, te na njega poslagati buhtle. Količina buhtli ovisi o veličini košarice, a u mojoj kosori Dual Blaze uređaj po jednoj turi stane 12 loptica. Kad je prva tura slaganja gotova, buhtle treba prekriti s prozirnom folijom, kao i krpom, te ostaviti još 20 minuta da se dignu. Nakon 20 minuta lijepo su se podigle, pa ćemo ih staviti u air fryer te peći na 150 stupnjeva 15 minuta. Buhtle su se savršeno ispekle i već zamirisale kuhinju, a dok su još tople, premazat ćemo ih sa 30 g otopljenog maslaca. Na isti način pripremit ću i ispeći ostatak buhtli u još jednoj turi. Kad više nisu vruće, posipat ćemo ih sa šećerom u prahu i spremne su za posluživanje. Iznimno su mekane i mirišljave, a okus im je savršen kao stvoren za uživanje.
Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!